And we start with the chair of the Bosnia and Herzegovina and Kosovo delegation, Mr. Picula. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Svakako predstavlja pravo zadovoljstvo danas među nama ugostiti ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, gospodina Igora Crnatka, koji je doista u više navrata pokazao koliko mu je stalo da promovira europsku agendu svoje zemlje i da zagovara one vrijednosti koje su nam nesumnjivo zajedničke. Zato je i dobro što nas je sve podsjetio koliko je 2016. godina bila uspješna u odnosima između Bosne i Hercegovine i Europske unije, usprkos naravno stvarima koje su i taj put mogle omesti. Međutim, 2016. je dokaz da se usprkos strukturnim problemima može napredovati i u teškim okolnostima. Međutim, iskoristio bih ovu priliku da podcrtam ipak problem za koji vjerujem da ovoga trenutka u najvećem opsegu opterećuje odnose između prije svega dva parlamenta. Gospodine ministre, nema nikakve sumnje da Europska unija želi prosperitetnu, stabilnu i sigurnu Bosnu i Hercegovinu, ali takva Bosna i Hercegovina mora prije svega biti funkcionalna država. A članstvo u Europskoj uniji mora biti predmet konsenzusa koji se dokazuje u različitim prilikama. Nažalost, od 2015. godine odnosima Bosne i Hercegovine i Europske unije nedostaje puna parlamentarna dimenzija, što ste spomenuli u svom uvodnom govoru. Još uvijek nije konstituiran zajednički odbor za stabilizaciju i pridruživanje. Usvajanje poslovnika o radu postalo je umjesto tehničkog ozbiljno političko pitanje. Rješenje se, nažalost, još uvijek ne nazire, usprkos pokušajima da se pronađe kompromis. Otpor generiraju grupe prije svega iz parlamenta Bosne i Hercegovine u strahu od gubitaka svojih pozicija kojim naravno jamče postojeća pravila. Na koji način vi kao ministar vanjskih poslova ovoga trenutka se možete uključiti u taj proces kako bismo, evo, tokom ove takozvane neizborne 2017. godine uspjeli približiti pozicije i doista omogućiti Bosni i Hercegovini da napreduje na europskom putu, što svakako svi želimo. Hvala lijepo.